Matice Hrvatske u Čakovcu i sa zadovoljstvom reći da nas ima sada trenutno negdje oko 115 članova. Evo, u posljednjih mjesec dana pristupilo nam još 10-ak i to izuzetno važnih ljudi. Evo, večeras profesor dr. Đuro Blažeka je također našem ogranku pristupio i zaista srce nam je ispunjeno. Jedan smo od najboljih ogranaka u Hrvatskoj, to uvijek u središnici ističu nakon Zagreba i Splita i najbrojniji. Dakle, sa izdanjima o kojima ću večeras reći nekoliko riječi, sa jednom produkcijom koja je stvarno pažnje vrijedna, pa ove godine smo do ovog trenutka tiskali 8 knjiga i ja ću ih navesti i pokazati i nekoliko riječi samo reći o njima. Koristim znači evo priliku da smo se ovdje okupili i želim prije svega dobrodošlicu našim gostima, profesoru Blažeki, našim cijenjenom predsjedniku odjela Zavoda za znanstveni rad Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti iz Varaždina, profesora doktora Mikulana. Pozdravljam sve profesore sa učiteljskog fakulteta i vas sve ostale dragi članovi Matice Hrvatske. Ove godine započeli smo sa knjigom Josipa Črepa Međimurci u svjetskim ratovima, Građa za povjesnicu Međimurja. Evo vidite, to je knjiga koja je nastajala čitav autorov život na preko 450 stranica, u boji tiskana i ova knjiga je nagrađena ove godine od strane Središnjice Matice Hrvatske Zlatnom poveljom. Drugo, divot izdanje također, jest knjiga Martina Lukavečkog Oteto zaboravu, sjeverozapadne putositnice. Također jedna sjajna knjiga, izvanredan stil Martina Lukavečkog kojega dobro poznajemo kao reportera, televizijskog reportera, putopisca, i ovdje objavio svoje najljepše reportaže, putopisne reportaže, koje imaju i karakter etnografskih zapisa, jer ono što je on istraživao, čime se bavio, što je zabilježio i kamerom i perom, to je u odlasku, znači u nestanku. To su možda najautentičnija sela Hrvatskog Zagorja, Međimurja, pa je ta knjiga, siguran sam, također sljedeće godine na popisu onih koje će biti nagrađene zlatnom plaketom Matice Hrvatske. Tu je također, evo, jučer smo baš promovirali knjigu Vere Zemunić, književnice Vere Zemunić, članice našeg predsjedništva. Božić je stigao. To su kratke proze, ilustrirala je Gordana, kako se zove Gordana, samo trenutak. Gospođo Vera, prezime Gordane Bulović. Bulović. Evo, ovo je 12. knjiga kolegice Zemunić. Tu je također i knjiga koju smo tiskali zajedno sa amaterskom kazališnom udrugom Scena Kalmana Mesarića iz Preloga, Joca Udmanić, slika u 8, dakle Pučki teatar u 8 slika Kalmana Mesarića. Svake godine tiskamo po jednu knjižicu Kalmana Mesarića i to je, eto, kažem, u zajedništvu sa Priločkom amaterskom scenom. Također je tiskan je jedan katalog o izložbi Slobodana Benkovića Boča, koju smo priredili zajedno sa muzejem Međimurja u Čakovcu, i ona je izazvala zbilja snažnu pozornost naših sugrađana. Na otvorenju izložbe je bilo oko 150 ljudi, što je rijetko se događa u Čakovcu. Evo, dakle, taj katalog je nekako spomen na tu sjajnu izložbu na kojoj je bilo oko 70 njegovih velikih platna. Ono što sa posebnim zadovoljstvom ističemo, to je Hrvatski kajkavski kalendar, ovaj put godište 2020. U tom kalendaru tiskan je jedan mali CD sa nekih 5 pjesama.
Uglavnom su sudjelovali tu najbolji međimurski pop glazbenici. To je mali poklon čitateljima, a tema broja je Juraj VII. Zrinski, čakovečki kako mi volimo reći, i sa nekoliko izvrsnih tekstova o njemu. Evo, to je dakle broj koji je možda i najbogatiji do sad, sa preko 500 stranica i mnoštvom vrlo zanimljivih tekstova. Kolendar izlazi u kontinuitetu od 1993. godine. I sa posebnim i najvećim zadovoljstvom, evo, večeras će dragi kolege predstaviti Hrvatski sjever, časopis koji je nakon 11 godina ponovno pokrenut, zahvaljujući prije svega inicijativi doktora Mikulana, koji je se obvezao kada je došao ovdje i prvo smo planirali samo u elektroničkoj formi, tiskati ga, međutim na kraju smo tako odlučili kada smo vidjeli koliko je kvalitetnih radova da ćemo ga i u ovom tiskanom obliku objaviti. Zahvaljujem svima koji su sudjelovali u uređivanju ovoga časopisa, posebno zahvalnost drugama doktoru Kuzijanu koji je većinu tekstova i recenzirao. Ovaj časopis je pokrenut vrlo ambiciozno, ali utemeljeno ambiciozno, kao pravi znanstveni časopis i koji će, siguran sam, jednog dana, skoro neke 2-3 godine, koliko sam čuo danas, postati i dobiti status časopisa gdje se radovi koji su u njemu objavljeni boduju za akademsko napredovanje. Evo dakle o ovome časopisu koji se pojavljuje 11 godina, nakon dugih 11 godina prije je uređivao taj čas i pokrenuo i uređivao profesor Bartolić, nakon čije smrti smo mi ovdje zatekli se kao nekom vakuumu, nismo znali kako ćemo njegovu ogromnu energiju, njegovo ogromno znanje i tako dalje nadoknaditi i uspjeli smo nekako pohvatati konce, jedino nije bilo dovoljno iskustva i snage i za ovaj sjever i on je čekao bolja vremena, eto ta vremena su došla, pa ja dajem riječ našim poštovanim kolegama da kažu o ovome časopisu, uostalom i o svemu onome što žele reći vama večeras. Izvolite. Hvala lijepa. Lijepi pozdrav svima. Ja bih rekao za početak nekoliko riječi o tome kako je uopće nastajao Hrvatski sjever u prošlosti, pa kako je onda došlo do njegovog ponovnog pokretanja u sadašnjosti. Naime, sam naziv Hrvatski sjever nije posve nov. Još 1939. godine počeo je izlaziti Hrvatski sjever kao glasilo Međimurskog prosvjetnog društva u Zagrebu. Urednik je bio Vinko Kos i suurednik Dragutin Petrić. Oni su uspjeli objaviti 5 brojeva tada, došao je rat pa tako nisu mogli niti nastaviti s time. Sad, 1971. godine profesor Bartolić došao je na zamisao da pokrene jedan časopis koji bi se bavio književnošću, kulturom i znanošću. Pripreme su dosta dugo trajale, stvoren je jedan uređivački odbor koji je sadržavao ljude dosta poznate iz Čakovca, Varaždina, Koprivnice i Zagreba. Primjerice iz Čakovca to je bio Zvonimir Bartolić, pokretač, tada je još i Ernest Fischer bio u Čakovcu. Recimo iz Zagreba poznata imena su Miroslav Šicl, Milivoj Slaviček, Joža Skok i tako dalje. Oni su planirali taj časopis u prvi mah nazvati Sjeverno-hrvatski vijenac, ali im se učinilo da je taj naziv prekompliciran, pa su se odlučili za Hrvatski sjever. Međutim, podsjećam, to je bila 1971. Hrvatsko proljeće, par mjeseci nakon što su oni odlučili da će pokrenuti časopis, matica je bila zabranjena i sve što su pripremili za taj prvi broj bilo je zaplijenjeno. Sad, profesor Bartolić se nije dao, pa je ponovno došao na ideju da pokrene taj časopis.
Ovoga puta to mu je uspjelo 96. godine. On je razmišljao da okupi sve ogranke Matice Hrvatske u sjevernoj Hrvatskoj i doista gotovo da je i uspio u tome. Slušajte samo koji sve ogranci su sudjelovali: Čakovec, Varaždin, Đurđevac, Križevci, Novi Marof, Varaždinske Toplice, Bjelovar, pa čak i Garešnica, Grubišno Polje i Daruvar. Časopis je lijepo izlazio, lijepo je krenuo, međutim financijski problemi, znate već kako to ide, počeli su s vremenom otpadati pojedini ogranci i nakon nekoliko godina samo je ostao čakovečki ogranak. Profesor Bartolić je imao toliko energije da je on uglavnom vukao poput lokomotive taj časopis i zbog toga je on i dalje nastavljen. Ukupno je objavljeno 13 godišta, 52 broja u 18 svezaka. U tih 18 svezaka objavljeno je, evo malo statistike, 162 znanstvena, pregledna i stručna rada, 118 prikaza knjiga i zbornika, 68 proznih dijela, od toga 5 drama i 406 pjesama. Od toga je sam profesor Bartolić objavio 36 znanstvenih i stručnih članaka, 29 pjesama pod pseudonimom kao Zvonimir Dubrovski i veći broj prikaza knjiga, nekrologa, uvodnih tekstova, polemika i sl. Evo već iz ovog nabrajanja vidite koliko je šarolik bio taj hrvatski sjever u vrijeme od 1996. do 2008. godine. Nažalost, profesor Bartolić je preminuo i eto, časopis se ugasio, a moram spomenuti da otprilike u isto vrijeme kad se ugasio hrvatski sjever, da su se ugasili i drugi čakovečki časopisi. Evo ovdje imam prvi broj Hrvatskog sjevera i posljednji njegov broj, da ih pokažem. Međutim, 2006-2007, osim Hrvatskog sjevera, u Čakovcu izlaze još ni više ni manje nego 4 časopisa. Evo jednog, Učitelj, to je bio godišnjak Visoke učiteljske škole u Čakovcu, kojeg je uređivao profesor emeritus Stjepan Hranjec. Zatim pokrenut je na istoj ustanovi časopis Likus, časopis za književnu teoriju i kulturne studije, na engleskom i na njemačkom jeziku. Na istoj ustanovi, dakle čak 3 časopisa su na bivšoj pedagoškoj akademiji izlazila. Neos, časopis za nove trendove u obrazovanju, koji je bio posvećen novim tehnologijama i načinima kako implementirati nove tehnologije u nastavni proces. A grad Čakovec objavljivao je AKO, časopis za kulturu i društvena pitanja. Svi ovi časopisi, svih 5, nestalo je u razdoblju od 2008. do 2009. godine iz raznih razloga. Najčešće financijskih, a bili su i neki drugi. Nakon 11 godina stanke odlučili smo se ponovno pokrenuti naš Hrvatski sjever i danas ga evo predstavljamo. Njegovi urednici su, odnosno članovi uredništva su dr. znanosti Vladimir Huzijan iz Zavoda za znanstveni rad HAZU u Varaždinu, doktorica znanosti Darinka Kiš-Novak iz Učiteljskog fakulteta, docent dr. znanosti Vladimir Legac, također s Učiteljskog fakulteta, izvanredni profesor, krivo sam mu napisao titulu, tjedan dana je bila razlika između njegovog napredovanja i izlaska časopisa, ispričavam se, dakle izvanredni profesor dr. znanosti Predrag Oreški i naš voljeni predsjednik Ivan Pranjić. Zadnji ovdje zato jer smo po abecedi pisali. Imamo urednički savjet koji se sastoji od priznatih znanstvenika iz Hrvatske, ali i iz Slovenije, Mađarske i Poljske. I njegov predstavnik je ovdje danas sa nama, to je redoviti profesor, dr. znanosti Đuro Blažeka sa Učiteljskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, koji će nam se sad sljedeći obratiti.
i reći nešto o profesoru Bartoliću. Je li tako? Ili se nešto promijenilo? Ne, puno toga, nadam se da neće biti predug. Niti govora. Evo, dajem riječ kolegi Blažeki. Hvala lijepo, evo, dobro večer svima. Evo, velika mi je čast govoriti na promociji najnovijeg broja Hrvatskog sjevera, čim je objavljivanjem nastavljena tradicija ovog izuzetno važnog hrvatskog časopisa. Ta važnost se ne može izražavati današnjim kategorijama koje poznaju svi oni koji su u sustavu znanosti, to jest da li je A1, A2, donosili bodove za napredovanje ili ne. No, nekada se važnost časopisa određivala značajem članaka koji se objavljuju u njemu, a važnost članaka u ovom časnom časopisu nije nedostajala. Spomenut ću ovom prilikom samo jedan, i to iz 1996. od profesora Zvonimira Bartolića, toponim Međimurje, u dvobroju 2/3. U njemu je profesor Bartolić oborio opće mišljenje da je naziv Međimurje nastao od hidronima Mura. Čak je i veliki mađarski jezikoslovac Laszlo Hadrović taj toponim povezivao s imenom rijeke, navodeći mađarske likove Mura, Kz i slično. Bartolić je u tom članku dokazao da je toponim Međimurje nastao pučkom etimologijom od apelativa Međimorje, koji znači otok, insula. Adekvatna riječ postoji u slovačkom jeziku gdje glasi Medzimurje. Na kraju krajeva i narodni izgovor tog toponima je Međimorje. Ja sam kasnije u svojim istraživanjima međimurskog dijalekta objasnio prirodu izgovora nenaglašenog A u međimurskom dijalektu. A ona je da se to O fakultativno može izgovoriti i prema U. Pa otuda nastanak te pučke etimologije, zbog kojeg pogrešno pišemo naziv našeg zavičaja, a administrativno ispravljanje bilo bi preskupo. Znači, već zbog tog članka profesor Bartolić je zaslužio respektabilno mjesto u hrvatskoj znanosti, a Hrvatski sjever najvišu kategoriju znanstvenosti časopisa. Inače, da se još osvrnem na profesora Bartolića, svi koji su ga imali čast poznavati, znaju da se nije bavio znanošću zbog titula i položaja, jer bi već i mali dio onoga što je napisao bio dovoljan za najviši status u sveučilišnoj hijerarhiji. Njemu je znanost bila poziv i strast, a ne skupljanje bodova za napredovanje. Gorljivo se zalagao za kajkavsko narječje, no nikada nije dozvolio da u tu strast uđe bilo kakva klica nesloge među Hrvatima i nekakve netrpeljivosti prema drugim hrvatskim narječjima. Čak nije ni volio pridjev kajkavski upotrebljavati samostalno, već je uvijek preporučivao dvočlanu pridjevnu sintagmu hrvatski kajkavski i isticao da je to narječje uz štokavsko i čakavsko dio presvetog trojstva hrvatskog jezika. I meni je Hrvatski sjever ostao lijepoj uspomene jer sam u jednom od posljednjih brojeva za Bartolićeva uređivanja objavio jedan od svojih prvih radova o pseudoanalogonimiji, to jest lažnim prijateljima između kajkavskog narječja i hrvatskog standardnog jezika. To je zamke u prevođenju s međimurske kajkavštine na standardni jezik. To je bio pionirski rad na tom području, a kasnije sam o toj tematici pisao u najuglednijim svjetskim lingvističkim časopisima. Šteta što je ovaj časopis imao stanku u izlaženju i velika je stvar što su ugledni znanstvenici s Čakovečkog odsjeka učiteljskog fakulteta, na čelu s doktorom znanosti Krunoslavom Mikolanom, mojim dragim kolegom i prijateljem, preuzeli na sebe taj vrlo težak i zahtjevan posao. Zahvaliti i čestitati treba svim članovima uredništva, doktorici Daniki Kiš-Novak, doktoru Vladimiru Lekcu, doktoru Predragu Oreškom, znači sve profesori na učiteljskom fakultetu. A tu je na njihovom čelu profesor Ivan Pranjić, dobar duh Matice Hrvatske u Čakovcu. Inače, profesora Pranjića sam prvi put čuo na jednom skupu koji je organizirao profesor Bartolić negdje krajem 90-ih, kada je održao jedan ciceronski govor i ja sam ostao zapanjen koliku snagu ima hrvatski standardni jezik u ustima jednog nadarenog govornika koji s ljubavlju govori o hrvatskoj kulturnoj baštini. Zahvaliti treba i uglednom doktoru znanosti Vladimiru Huzjanu, koji osim svojeg znanstvenog habitusa ovom časopisu daje i autoritet našeg znanstvenog panteona, znači naše Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Čime je Krunoslav upoznao s ovom inicijativom, odmah sam se bacio na posao privoljavanja svojih uglednih suradnika s drugih uglednih sveučilišta da budu u uređivačkom savjetu. Pristali su, znači, akademik Vislav Boris s Jegelonskog sveučilišta u Krakovu, Mihaela Koletnik, redovita profesorica na Mariborskom univerzitetu, Ištvan Lukač, redoviti profesor na sveučilištu Loran Etveš u Budimpešti i dr. Velimir Piškorec, redoviti profesor na Filozofskom fakultetu u Zagrebu.
Znači, svi oni svojim djelovanjem su fokusirani na ovaj srednjeeuropski prostor na koje se Međimurje prirodno veže. I tako pred sobom imamo najnoviji broj Hrvatskog sjevera. I autori i članci su me ugodno iznenadili, jer je vidljivo da je uredništvo ostvarilo sintezu dva cilja koje je u praksi teško postići. A to je multidisciplinarnost časopisa i kvaliteta članaka o njemu. Obično multidisciplinarnost ide na uštrb kvalitete, a ovdje to nije slučaj. Tako su ovdje našli svoje mjesto i povijest, i prirodoslovlje, i jezikoslovlje, i teorija književnosti, i metodika nastave. Evo, najprije sam netrmice pročitao zajednički članak Krunoslava Mikulina i njegove doktorantice o usporedbama paradigme nesigurnosti i straha u dijelima Shirley Jackson i našeg Kristijana Novaka. Inače, čim sam počeo čitati Črnu mater zemlje pred nekoliko godina, odmah sam osjetio da je autor izvrsno osjetio nešto što osjećam u Međimurju od svoje najranije mladosti, a nisam se ni s kim usudio o tome raspravljati. Mislim, zato inače i služe književna djela, da u njima nalazimo sugovornika za ono neizrecivo. Ugodno sam se iznenadio čitajući i članak profesora Martineza, koji je bio živa legenda još kad sam bio dječak u srednjoj školi. I kao laik za biologiju, prvi put sam se s tom tematikom o kojoj piše profesor Martinez sreo u kultnom filmu Mr. Nobody, gdje je ta tematika velebno prikazana. A sada sam se s tom tematikom još dodatno upoznao. Znači, radi se o pitanju svih pitanja u shvaćanju postanka čovjeka. Znači, mnogi smatraju da je prelazak na spolno razmnožavanje ona jabuka u raju koju je dobila Eva i nakon koje počinje suvremena povijest. A na kraju krajeva o tome govori i Trojanski rat i motivi su zapravo isti. Malo ću o svom dijalektološkom radu. Evo, tu sam htio upozoriti na nužnost da naša hrvatska dijalektologija konačno krene na istraživanje pravog, živog govora, a ne da ostane na istraživanju refleksa, jazda, poliglasa i ostalih fonoloških izoglosa koje jesu važne, ali za ukupno saznanje o nekom jeziku nedovoljne i među nama nedovoljne zanimljive za širu javnost. Znači, ovdje u članku govorim baš o različitim postupcima i dilemama u tijeku skupljanja leksika, odabiru lingvostilističkih odrednica, pa sam tako pokušao uvesti termin ekspresivna rečenična potvrda, znači koja nije samo ukras riječničkoj natuknici, kao u većini dijalektoloških riječnika, već vrijednost koju treba uvrstiti u riječnik ništa manje važno nego bilo koji drugi leksem ili fraza. Evo, na primjer, jedan primjer razlike između upotrebe inačica u živom jeziku koji nijedan istraživač, ovaj konvencionalni, ne bi nikada mogao otkriti. Na primjer, bogatoš i bogotoš. Znači, razlika je u mjestu naglaska. I sad, inačica s naglaskom na posljednjem slogu se koristi za bogate ljude u općenitom smislu, znači koji ima obilje materijalnih dobara. Znači, političari su svi bogatoši, puno toga uspjeli pokrasti. Ili dobro se oženio ili postala bogatoš. A ako prebacimo naglasak za jedno mjesto, ta imenica dobiva drugo značenje. Poljoprivrednik s puno zemlje. Bogatoši su prvi počeli špricati zemlje, ili bogatoši su se bolje moćili kak sirotinja, nigdje su ne imeli počinka. Znači, takve stvari bi trebala istraživati dijalektologija. Znači, to slobodno istraživanje leksika može provoditi samo znanstvenik kojemu je taj mjesni govor materinji jezik ili jezično nadareni amater kojemu znanstvenik pomaže. Znači, oboje tu građu trebaju skupljati kroz dulji period života i temeljni je razlog da se to u praksi ne može ostvariti. Najčešće su ta znanstvena istraživanja da neki konvencionalni istraživač dođe na 1-2 dana i ispita da li je jat dugi ili kratki, da li se poluglas reflektira ovako ili onako i to je to. Evo još jedan zanimljiv primjer korištenja inačica u živom govoru. Znači, imenica som u kosim padežima. I sada govornici, kad prebace naglasak na zadnji slog, ostvaruju potpuno druga značenja. Znači, prvo normalno, stroh me samo ite po noći, ali ako prebacite na zadnji slog, tu su onda afektivni iskazi. Samo me tiral zdigate vreće, znači žalost, ljutnja, ili
samo dete je hodalo po potu, znači opasnost vreba za to dijete. Kako su to roditelji dozvolili? Znači, Josip Sivić još 1997. govori o neizbježnom raskoraku između triju razina apstrakcije sustava. Znači, između norme i govorenja i taj individualna ostvarenja nisu ništa manje vrijedna za rječnik nego li ona redovna, službena. Evo još jedan zanimljiv primjer, pa neću više dalje o tome. Tu je i gospodin Blažeka, koji poznaje tu osobu. Bila je tamo susjeda koja se zvala Agneca. Znači, to je narodni oblik ženskog imena Agnesa. Znači, to je bila jedna starija, dobroćudna žena, osebujnijeg ponašanja, koja se očitovalo o tome da tko god je počeo razgovor s njom, nije ga mogla završiti, jer ona je bila u stanju i trčati za sugovornikom kako bi s njim razgovarala. Živjela je veliko siromaštvo sa sestrom i bratom i nitko od njih nije bio u braku. I sad je zanimljiva jezična pojava. Znači, susjedi, 5-6 kuća na lijevu ili desnu stranu, su je zvali Agnec. I tu imenicu koristili u muškom rodu. Agnec se vrtel na ringešpilju, ili Agnec se ne dal preglasiti nesposobnim. Dok smo rekli, kad bo imel penziju, sam nek potpiše da je nesposoben, ali on je kričal, ja sam sposobna. Znači, u muškom rodu se koristi. Znači, to sam našao u njemačkoj literaturi. Znači, korištenje neke imenice za žensku osobu u muškom rodu, i to je doista jedna okrutna pojava u jeziku, jer sugerira gubitak ženstvenosti od žene koju život nije mazio i koja nije uspjela postići neki naročiti ugled među mještanima. Već dalje, znači, ostali mještani su već normalno zvali Agneca, ali znači ovi koji su bili neposredno su u muškom rodu. Nažalost, nemam vremena spomenuti sve radovi iz ovog prevrijednog broja. Bio mi je baš dragocjen popis mađarskih naziva mjesta u Međimurju prema stanju iz 1921. o kojem govori profesorica Bunjac u svojem radu. Bio sam isto dirnut kad sam vidio da je grafička oprema od pokojnog profesora Slobodana Benkovića, koji je bio i moj razrednik kad sam išao u srednjoškolski centar. On je baš djelovao na ono vrijeme kao pravi intelektualac koji razmišlja o svijetu. I imao je dosta velik utjecaj na nas koji smo još u to vrijeme nismo previše razmišljali o tim stvarima. Budući da sam član matičnog odbora za filologiju, malo ću na kraju reći i o ulaženju nekog časopisa u sustav vrednovanja za napredovanje u znanstvenim zvanjima. Znači, tu je pred uredništvom veliki posao. Znači, uredništvo svakog časopisa koji ima ambiciju postati najprije A2 pa onda A1, znači u nekoliko prvih godina izlaženja, najmanje 4, mora prikupljati što bolje članke, što izvrsnijih autora. No, tu je jedan paradoks da se ti vrijedni radovi zbog kojih će časopis doći na listu Ministarstva znanosti, on neće u tom vremenu donijeti nijedan bod onima koji su pisali te članke. Znači, tu je vrlo važan posao uredništva da animira ugledne stručnjake, znači koji će pisati solidne radove, a da pritom zanemare zbrajanje bodova za napredovanje. Tu je, znači, osim mladih autora, vrlo važno angažirati i najuglednije profesore kojima doista više nije važno to zbrajanje bodova. Evo, ja ću za svaki časopis dati prilog jer meni to više nije važno. Nakon 4 godine ministarstvo, jedno povjerenstvo će pogledati te radove nakon što se časopis kandidira za ulaženje i vidjeti to su kvalitetni članci i stavit će ga na listu. Samo kažem, to je jedan vrlo paradoksalni posao gdje stvarno treba uredništvo svojim autoritetom pronalaziti što bolje radove od što uglednijih autora. Evo, još jednom čestitke cijelom uredništvu i uz želju, znači, da što prije imamo ovaj prevrijedni časopis i na popisu Ministarstva znanosti. Evo, i zahvaljujem vam svima i želim vam još, iako još nije i sretan Božić, i isto tako uspješno i sljedeću godinu. Hvala lijepo. Što se tiče dijalektologije, slobodan sam reći da ćemo se svakako truditi da što više prostora posvetimo
međimurskim dijalektima, a i šire naravno. I znam da se još ljudi bavi sa dijalektologijom i nadam se da će nam se onda oni pridružiti u sljedećim brojevima, je li tako? Evo, kolega je inače uspoređivao, spominjao je profesora Bartolića i profesora Franjića i obično se kod profesora Bartolića kaže ističe se uvijek njegova energija. Oni koji ga znaju uvijek tako otprilike govore, a ja mislim da i naš profesor Franjić ima toliko energije, svi članovi Matice znaju da ima, da sve stigne, da uvijek je leteći, da juri, organizira, bez njega ovih knjiga ne bi bilo, je li tako? Tako da, što se tiče energije, svaka čast. I sada bih pozvao kolegu Vladimira Huzjana da nam se također obrati. Upravitelj Zavoda za znanstveni rad Hrvatske akademije za znanost i umjetnost iz Varaždina. Poštovani, dobro večer, lijepi pozdrav, hvala vam na pozivu. Htio bih se samo nadovezati na doktora Mikulana koji je pohvalio rad Matice Hrvatske. Naime, voditelj našeg zavoda u Varaždinu je akademik Stjepan Damjanović. On je inače do pred neko kratko vrijeme bio predsjednik Matice Hrvatske. Mi dok smo znali razgovarati, on je uvijek znao napomenuti da je ogranak Matice Hrvatske u Čakovcu jedan od najaktivnijih ogranaka što se tiče nakladništva. Dakle, to je zaista jedna izuzetno velika pohvala. Znači, imate nekih gradova u našoj blizini, dakle, ne znam, možda unutar 10 km koji još uvijek nemaju ogranke Matice Hrvatske. Nije lako sakupiti ljude koji će zapravo činiti i raditi na dobrobit nekog određenog ogranka. I zapravo ovaj časopis koji vidimo danas pred sobom, ovaj Hrvatski sjever, zapravo ga možda čak i ne bi trebala objavljivati Matica Hrvatska. Ne mislim ništa loše, nego objavljivati znanstveni časopis je više u domeni visokoškolskih ili znanstvenih ustanova. Ali kako je ovdje najjača Matica Hrvatska, zaista me ne čudi da se i ona primila posla da objavi jedan ovakav časopis. Ne? Tako da je to zaista jako veliki posao, jako vrijedan posao, jako dobra ideja. Mislim da je to krenulo od doktora Mikulana, jer kakva je situacija? Recimo, ja također se bavim znanstvenim radom i bavim se proučavanjem varaždinske povijesti, dakle urbane povijesti, konkretno 20. stoljeća. I ako želite napredovati u struci, nije lako jednu lokalnu temu objaviti negdje drugdje. Mogu vam reći konkretno, recimo, rušenje spomenika kralju Aleksandru u Varaždinu. Ne mogu ja sad tu temu objaviti negdje u Mariboru, ili Ljubljani, možda čak u Beogradu, ali negdje u nekakvom stranom časopisu, jer nema interesa za takvu temu. Tako da smo se mi u našem zavodu odlučili na to da poboljšamo kvalitetu našeg časopisa. Tako da časopis ima sad određena zadovoljena mjerila, naš časopis je A1 za humanističke znanosti. Ne? I jedini je časopis za humanističke znanosti A1 između recimo Čakovca i Vukovara. Mislim da on nema niti jedan drugi, jer sam gledao taj popis pa točno znam njihove sadržaje i sve ostalo. Tako da, objavljivati lokalne teme je izuzetno važno. Ne? I lokalne teme nećete moći objaviti gotovo nigdje drugdje ako ih ne objavljujete u lokalnim časopisima. A ono što je rekao dr. Blažeka, zaista vi u ovom časopisu, ako želite napredovati, objavite tekst ovdje, potrošite mjesec, 2, 3 na istraživanje, nećete u tom smislu dobiti materijalno ništa. Vi ćete ga besplatno objaviti, a za napredovanje vam ne donosi nikakve bodove. Ne? Dakle, potrebno je jedno vrijeme to jedno samo odricanje, ne gledanje vlastitog interesa, nego raditi pro bono, znači i na kraju krajeva raditi za svoj dom, raditi, da tako kažem, slikovito za Međimurje, obrađivati međimurske teme, plasirati ih u ovakav časopis i nadati se da će u jednom budućem ciklusu, recimo za 4 ili 5 godina kada se dodjeljuju te kategorizacije znanstvenih časopisa, da će ovaj časopis moći biti kategoriziran i samim time budućim autorima donositi neke bodove za napredovanje. Ovakvi projekti, to znam iskustva, vam uvijek nose nekolicina ljudi.
Znači, to nije jedan veliki broj osoba koji proizvode jedan ovakav sadržaj. Znači, to vam se uvijek svodi na entuzijazam nekolicine koji se brinu da možemo jedan ovakav proizvod imati, da kažem, na tržištu. Tako da je svakako u tom smislu treba i čestitati. Što se tiče sadržaja, tu postoji, to je dakle, dok smo mi razgovarali na samim početcima, razgovarali smo o tome da sadržaj časopisa bi se trebao prvenstveno tematski odnositi na teme sjeverne Hrvatske. S obzirom da je uredništvo u Čakovcu, nema problema da nekakav primat tema budu i međimurske teme, jasno, ne isključujući neke ostale. Ali, kao što je već ranije bilo rečeno, mora se i uredništvo potruditi komunicirati sa istaknutim znanstvenicima da bismo mogli dobiti i kvalitetne teme. Ova godina, što se tiče znanstvenih aktivnosti, je u Međimurju bila izuzetno zanimljiva. Dakle, u siječnju ove godine je u starom gradu Čakovec bio održan znanstveni skup u povodu 100. obljetnice priključenja Međimurja Matici zemlji Hrvatskoj. To je jedan izuzetno važan znanstveni skup. Mi smo, dakle, Kudnoslav i ja smo na tom skupu sudjelovali sa svojim izlaganjem. Bilo je više izlaganja, oko 15-ak. Za ovaj časopis smo pripremili, odnosno autori su pripremili 2 izlaganja koja su utiskana. Ja ću vam sad ovako taksativno samo reći, čisto da znate o čemu se radi. Autor je Ivan Vuk, to vam je i prvi, inače, rad u ovom časopisu. Njegov rad nosi naziv Odbor Varaždinskog narodnog vijeća Slovenaca, Hrvata i Srba i njegov odnos prema Međimurju krajem 1918. godine. Mi smo u Varaždinu također imali 2 znanstvena skupa. Jedan znanstveni skup je bio 14. gdje smo obilježavali 100 godina početka Prvog svjetskog rata. I imali smo isto tako jedan skup krajem 2018. godine gdje smo obilježavali 100. godišnjicu završetka Prvog svjetskog rata. I dakle, tu smo, u oba ta 2 skupa smo govorili o problemima Međimurja u vrijeme Prvog svjetskog rata i neposredno nakon završetka Prvog svjetskog rata. Tako da je ova tema Ivana Vuka zaista zanimljiva. On zapravo uzima arhivsko gradivo Hinka Krizmana. Hinko Krizman je bio jedan odvjetnik koji je bio predsjednik Narodnog vijeća u Varaždinu te 1918. godine, a između ostaloga je bio kasniji i gradski načelnik. Sve tamo do diktature kralja Aleksandra i kasnije će biti zastupnik u Narodnoj skupštini. Njegova ostavština se čuva u arhivu Jugoslavije. Arhiv Jugoslavije se nalazi danas u Beogradu, u neposrednoj blizini Kuće cvijeća. I tamo, znači, tamo se nalazi i istovremeno i muzej Jugoslavije. Dakle, te ustanove su jako blizu povezane. I ostavština Hinka Krizmana se čuva, dakle, u tom arhivu i autor je to očito jako dobro istražio. I tu sad imate direktne, pedantne zapise o tome što učiniti i na koji način pomoći Međimurcima da se oslobode mađarske vojske i da se Međimurje i teritorij kasnije Prekmurja priključi Matici zemlji. To su bili vrlo intenzivni razgovori u Varaždinu i tu vam se cijelo vrijeme ovako kroz te rukopise vam se uvijek provlači ime jedne osobe, a to je bio varaždinski gradonačelnik Pero Magdić. Pero Magdić je inače umro 22. nekoliko godina nakon ovih događaja, tako da ćemo mi kao zavod imati jedan određeni omaž, da tako kažem, ali sasvim sigurno skup Peri Magdiću za 2-3 godine u Varaždinu povodu 100. godišnjice njegove smrti. A zašto ga spominjem? Pero Magdić je napravio jedan od najljepših domoljubnih plakata, po meni, po mom osobnom mišljenju, u prvoj polovici 20. stoljeća. To je toliko izuzetno dirljiv plakat u kojem on poziva domoljube, Hrvate, da pomognu osloboditi Međimurje i on taj plakat počinje sa kao domorodci, građani, pomognimo našem Međimurju da Međimurci shvate koliko zapravo Varaždinci vole svoju hrvatsku braću preko Drave, itd. Nekoliko primjeraka se nalazi u Gradskom muzeju u Varaždinu, da kako ima ih i ovdje u Varaždinu, odnosno Čakovečkom muzeju. I taj poziv Pere Magdića je bio izuzetno bitan. On je čak se sam dobrovoljno prijavio da krene osloboditi Međimurje.
I to je jedna priča koju smo mi pokušali i rekonstruirati, dakle ne samo kako je vojno tekao taj proces oslobađanja Međimurja, nego kako je to izgledalo i sa druge strane, znači kako su se građani pokušali u to uključiti u taj proces. O tome govori i Ivan Vuk u ovome radu. Rad nije dugačak, preporučujem ga svakako da ga pročitate, to je izvorni znanstveni rad, rađen je na izvornom arhivskom gradivu, donose se interesantni prijepisi. Tu se spominje Dragutin Perko, da kako vjerujem da ga poznajete, barem po imenu, koji je stradao, on je kasnije bio i gradonačelnik Varaždina, stradao je nakon 45. godine. Sljedeći članak koji je objavljen u ovom časopisu, a tiče se ovog znanstvenog skupa, jest od Borke Bunjac pod nazivom Povratak hrvatskih imena naselja u Međimurju nakon oslobođenja 18. godine. Kad sam čitao taj tekst, bio sam stvarno ugodno iznenađen. Mislim, to je bila jedna ovako tužna priča gdje se pokušavalo preko mađarizacije nametnuti te mađarske nazive mjesta u hrvatskom Međimurju. To je zaista bio jedan okrutni pokušaj koji srećom nije uspio. Ali ono što je zanimljivo jest da su praktički sva mjesta u Međimurju koja su mogla biti mađarizirana po imenu, to je bilo pokušano, to se pokušalo napraviti. Nisam dobio odgovor, ali ne znam da li itko radio, možda vi znate, da li je pokušana recimo mađarizacija prirodnih, na primjer rijeka, planina, dolina, poljoprivrednih proizvoda, dakle, da li se možda i na taj način krenulo, to sad ne znam, iz ovog teksta se to ne vidi, ali to nije niti tema. Ali ako se recimo pokušala mađarizacija svih naselja, možda je to krenulo i dalje u tom smjeru, to zaista sada ne znam. Ali ovaj tekst pokazuje do kojih razmjera se to zapravo pokušalo učiniti. Kako ste pratili medije, pred možda recimo tjedan dana, bila objavljena fotografija kako u Mađarskoj premijer u svome uredu ima kartu nekadašnje Austro-Ugarske monarhije gdje su navedene zemlje krune Svetoga Stjepana. I taj Trianon koji se uskoro obilježava, znači Trianon je bio, uskoro ćemo doći ta 100. godišnjica kada je zapravo 2/3 teritorija nekadašnje krune zemalja Svetoga Stjepana koje su bile otkinute, onda je nastala kasnije ova moderna Mađarska u granicama koje danas znamo. Tu su bile različiti, kada je Međimurje pripojeno Hrvatskoj, onda su nastali različiti propagandni materijali u Mađarskoj, možda najpoznatiji one gdje ima jedna ruka koja kao trga Međimurje iz krune Svetoga Stjepana i nož koji to sve reže. To je jedna ovako vrlo poznata ilustracija. Dakle, možda će i ove teme biti aktualne u budućnosti, mi sad to ne znamo, ne? Ali autorica Bunjac zaista se dala truda, navela je popis svih tih naziva, imena i mjesta koja su nakon osnutka Austro-Ugarske monarhije pokušala biti mađarizirana, ali kažem, nakon 18. godine srećom to se nije dogodilo. Evo, zamoljen sam da prokomentiram još jedan rad. Ovo je rad od doktora Mikulana pod nazivom Učiteljska škola u Čakovcu u svjetlu spomenice. Knjige ljetopisa od 45. do 56. godine. Ljetopisi ili anali su izuzetno zanimljivi materijali. Recimo, ja kad završim jednu godinu, poslovnu godinu, mi u akademiji uvijek šaljemo i radimo ljetopise za tu godinu. I mi tu kažemo sve one bitne stvari koje smo organizirali, napravili, dogovorili i tako dalje. Pa slično se radilo i sa učiteljskom školom u Čakovcu. Oni su nakon Drugog svjetskog rata i prije svaku godinu stavili podatke unutra, znači koliko ima profesora, koliko ima učitelja, tehničkog osoblja, koliko je bilo izleta, ne znam koliko se možda knjiga nabavilo, kakav je bio školski program, obrazovni program i tako dalje. Dakle, jedan cijeli niz podataka iz kojih vi možete vidjeti kakve su bile aktivnosti učiteljske škole u Čakovcu u tom poslijeratnom razdoblju, u tom prvom desetljeću. I sad dr. Mikulan je napravio jedan popis svega toga, znači on je naveo što se tu sve zaista dešavalo, a ono što je meni osobno zanimljivo, pošto sam mala digresija samo, ja sam završio
rukopis jedne knjige koja se zove Varaždin u vrijeme nezavisne države Hrvatske. On je sada u postupku lektoriranja i sljedeće godine ide u tisak. I tu ima jedan dobar dio, ima jedno manje poglavlje koje govori o tim odnosima preko Drave i tim pograničnim, jer bile su te pogranične iskaznice gdje su iz Varaždina išli u Međimurje, iz Međimurja u Varaždin, pa su tu bile probleme na granici, pa sukobi sa vojskom i tako dalje. Uglavnom, sada kada je ta knjiga gotova, hoću reći da nastavljam dalje sa razdobljem nakon Drugog svjetskog rata u Varaždinu. I ono što mi je tu bilo izuzetno zanimljivo, Mikulan je u tim spomenicama uočio jedan poseban dio, a to je socijalistička indoktrinacija putem javnih predavanja i priredbi. Dakle, to je jedan sastavni dio unutar obrazovanja koji se bio koristio. I sasvim sigurno je zanimljiv da si on možda dodatno istraži. Njegov frat je bitan za povijest, odnosno proučavanje povijesti školstva na području Međimurja i da kako pogotovo to izvorno gradivo koje on koristi. Mislim da učiteljska škola radi, ili je taj projekt završen, na kompletnoj digitalizaciji svih materijala koji su nastali, koje je ta škola u prošlosti proizvela. Dakle, svaki znanstvenik će ih moći kasnije koristiti za neka svoja druga istraživanja. Neću dalje vam uzimati vrijeme, ali želim reći da projekt Hrvatskog sjevera ovog časopisa je zaista dobar. On ima potencijala. Matica Hrvatska daje sve od sebe. Ja sam također član Matice Hrvatske i stvarno je pomažem kad god mogu, ali to nije lak posao. I to, kao što sam rekao, vam je rad nekolicine. Rad nekolicine koji daju sve od sebe i ako ćeš imati još potporu lokalne zajednice, da im novčano pomogne, autora će, vjerujem, uvijek biti, uvijek će se moći probirati neke teme. Ali ako će lokalna zajednica još tu financijski pomoći da se osigura tisak, ja mislim da je to dobitna kombinacija. Jer pisati o Međimurju i imati taj časopis u Međimurju je, mislim, najbolje što može biti. Tako da, zaista, ogranku Matice Hrvatske čestitam. Nadam se da će se taj projekt nastaviti i dalje. Za nekih 4-5 godina da će časopis biti kategoriziran. A mi da ćemo i dalje to sve, te radove recenzirati i da ćemo se jednostavno raspravljati oko toga koji je rad bolji. Hvala vam još jednom na vašem vremenu, hvala na pozivu i eto, zahvaljujem se na vašoj pažnji. Hvala lijepa na lijepim riječima. Trudit ćemo se i dalje. Kolega Huzman me sad podsjetio na digitalizaciju, pa da i to kažem, jer nemam toliko prilike o tome govoriti. Mi jesmo doista digitalizirali jedan dio naših izdanja. Između dva rata objavljivana su takozvana izvješća učiteljske škole i mi imamo jednu digitalnu publikaciju, zove se jednostavno Izvješća učiteljske škole u Čakovcu od 1919. do 1940. Skenirali smo sva ta izvješća, to je preko 600 stranica i besplatno se ta izvješća, odnosno ta publikacija sa tim izvješćima mogu skinuti sa službenih stranica učiteljskog fakulteta. Eto, ako koga zanima, tako da si može pogledati. Tamo ima jako puno informacija o tome kako je djelovala nekadašnja učiteljska škola između dva svjetska rata. Što se sve radilo, što su sve učili, gdje su sve bili, kakve knjige su koristili i koje su sve praznike slavili. Sve je to dosta zanimljivo. Tako smo eto došli do kraja ove prezentacije. Ako netko želi i ako netko nema, može se slobodno uzeti jedan primjerak Hrvatskoga sjevera. A eto, pozivam vas sve na jednu malu zakusku, na jedno malo piće, da još malo popričamo o našem časopisu ili o nekim drugim temama. Hvala svima na dolasku.